U Taver centru zatekli smo jednu simpatičnu obitelj iz Pule. Iz Pule ste stigli. Da, iz Pule. Pretpostavljam da su vas privukla sniženja u Taveru. Da, čuli smo da imaju dobra sniženja pa smo došli vidjeti malo kako to sve izgleda. Tu su vrećice, vidim dobro ste prošli, a vidim najbolje prošao možda čak i Kao i uvijek. u trgovini smo obuće i vidimo i druge tu galanterije. S nama je zamjenica voditeljice trgovine Katarina koja će nam reći što se nudi na sniženjima. Znači na sniženjima imamo cipele, sve u biti, većinu toga je na sniženju i sada imamo dobru akciju. Na drugi artikl ako se kupi 50% je popusta, a ako se uzme treći, znači ako se uzme treći se dobiva za 1 lipu. Postoci su do 70%, znači od 20 do 70%. Znači imamo gležnjačice, lijepe, muške, ženske, dječje, od prave kože, umjetne kože, vrlo su udobne. U jednoj simpatičnoj trgovini odjeće u Taver centru razgovaramo sa Dolores. Dolores, vidimo velik izbor odjeće obuće. Možete li reći što je na sniženju i koliko je sniženje? Pa cijeli asortiman nam je trenutno na sniženju i sniženja su od 30 do 70%. I ja bih istaknula posebno odjela i cipele. Kupci su se vjerojatno malo istrošili za božićne novogodišnje blagdane, ali pretpostavljam da ipak ima interesa. Pa sigurno da jesu, interesa ima čim je u pitanju popust, oni dolaze, gledaju, kupuju, tako da. U jednoj od najvećih trgovina sportske opreme u gradu Rijeci razgovaramo sa timom koji će nam reći kako se kreću sniženje i što je sve na sniženju. Dobro, ovo je jako velik dućan i kroz cijelu godinu je nešto na sniženjima. Doslovno od početka zime do ljeta variraju i znaju doći do 50%, ovisno o starosti modela ili ako se uprava odluči staviti to na sniženje. Pa jako velika većina robe je na sniženju, mislim da je dobrih 85% tenisica na sniženju, naravno isključujući neke jače marke kao što su Nike i Adidas, možda i Salomon. Isto tako budu neke blitz akcije koje se pojave jednom u mjesec, možda 2 puta u mjesec, gdje i Nike i Adidas dođe do 30% skupa sa jaknama, Salomonom, svime mogućim.